misteriju, skupoća je inflacija to. Gospodine Markić, je li vaš izvještaj prošao pred saborskim odborom za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost? I dajte nam tri stvari, recite ključne, koje su SOA-i sad u ovom trenutku sigurnosnih izazova, koje ste iskomunicirali pretpostavljam. Najprije izvješće je prošlo, mislim da će predsjednik odbora dati možda kasnije malo više detalje što se tiče glasovanje i naravno mi smo prezentirali rad za prošlu godinu, da ne bi bilo tu dvojbe. I naravno najveći događaj ne samo za Hrvatsku nego možda i u svijetu u prošloj godini je brutalna ruska agresija nad Ukrajinom, to znači da je to jedna od tema našeg izvješća, sama agresija naravno, ali konkretnije za Hrvatsku sve njene posljedice, izravne i neizravne. Vidjeli smo jučer događaj američki dron na ruski avion, koliko je cijela ukrajinska kriza stavio za Hrvatsku pred neke dodatne sigurnosne izazove? Pa to su ozbiljni za nas sve izazovi, to je definitivno najveći konvencionalni rat na području Europe od Drugog svjetskog rata. Tako da, naravno, iako obje strane, ajmo reći, Zapad i Rusija ne žele ući u izravni sukob i nadamo se da neće, svaka je, mislim, razvoj situacije možda i nepredvidljiv. Dobro, što kažu vaši strani kolege obavještajci, oni su uvijek imali one prvi informacije kad je bilo uopće stanje i u Rusiji, potezi Vladimira Putina, jer se to nešto komunicira, što nas čeka? Itekako da se to komunicira i prije samog napada i od tada na ovamo dijelimo sve podatke unutar EU-a i NATO-a. I naravno, osim što je tu možda najbitnija stvar je hrabrost ukrajinskih vojnika, mislim da je izuzetno važno jedinstvo Zapada i na tome se mora i dalje raditi. Ima li se ova informacija kad kreće ostatak vojne pomoći iz Hrvatske prema Ukrajini? Ne bi to komentirao, znači pitanje vojne pomoći najprije pod nadležnosti Ministarstva obrane i nisam siguran da je uvijek dobro da se to previše iskomunicira. Ovako se vrati ovo ste sami nazvali kad imamo zapravo rat u Europi i kad imamo sigurnosti izazov i pred Hrvatskom. Koliko stoji otežava rad situacija da na ključnim pozicijama izvršne vlasti nemamo pravo suradnje? Mislim na predsjednika i premijera. Ne bi vam komentirao političku situaciju, to nije moja zadaća. Moja primarna zadaća je da služba bude funkcionalna, da ona ispunjava svoju zadaću. Ja kao ravnatelj činim sve da to bude tako, zajedno prvenstveno sa predsjednikom vlade, jer njegov raspon zadaća i ovlasti je puno veći, ali i zajedno sa predsjednikom Republike nastojimo ispuniti našu zadaću. Je li ima istuća na osnovu da nije oslabljena? Konkretno za SOA-u, ne. Je li ima od strane ureda predsjednika ili vas Libora pritisaka prema SOA-i? Nema pritisaka. Nema politički pritisaka? Nema političkog pritiska. Na mene kao ravnatelju nema pritiska. Dok ste vi ovdje, vaš kolega iz Vojno-obavještajne agencije podnosi izvještaj u svom radu za prošlu godinu, prošle godine javnost je doznala za milijunske malverzacije unutar te vojne agencije. Je li vi vjerujete da on ništa nije znao što se zapravo događa među njegovim zaposlenicima i ima li tu njegove odgovornosti? To vam ne bi komentirao jer proces vjerujem da još traje od internog nadzora unutar VSOA-e, nadzor drugih institucija kao što je Ured vijeća za nacionalnu sigurnost i potencijalno možda i nadzor DORH-a, tako da ne bi komentirao. Da ste vi na njegovom mjestu, biste li ostali na toj poziciji, predsjednik traži vaše razrješenje, nemate zamjenu, ne mogu se čelni ljudi u državi usuglasiti, biste li dolazili na posao? Nisam na njegovo mjesto i ne bi komentirao kolegu kojeg znam vrlo dobro i kojeg cijenim kao radnika i domoljuba, ne bi to komentirao. Je li ga usuk izbitao, znate? Ne bi vam na reći. Prosim da možemo još jednu drugu stvar. Da li imate informacije ili ste radili na tome, imali s obzirom na događanje u Zambiji trgovine djecom u Hrvatskoj? To je bilo jedno od pitanja na odboru. Četiri ministarstva su tu uključena. Na početku procesa je i SOA sudjelovala na određenim sastancima.
Međutim, trenutno nije bilo potrebe za naše veće uključivanje u tom slučaju, obzirom da je i pravosudni slučaj. U stalnom ste kontaktu s ravnateljstvom policije, primate izvješća, razgovarate, imate informacije zapravo što se događa u tom slučaju, dakle imate li vi saznanja, je li ovdje bilo trgovine djecom, je li ovdje bilo, dakle što se zapravo događa u Zambiji. Prošlo su više od 2 mjeseca, 3-4 mjeseca, je li moguće da nitko ništa ne zna? Da. Ne bih rekao da nitko ništa ne zna, ali dopustite upravo te 4 institucije, među kojim u ovom slučaju ministarstvo i pravosuđe, ministarstvo unutarnjih poslova, da do kraja skupljaju sve potrebna saznanja, pa će vam vjerojatno dati sud. Jel imate li vi, kao čelni čovjek tajne službe određenih saznanja? Isto tako ne bi komentirao da ne bi ja slučajno utjecao na ovaj slučaj. A znate nešto? Pa ne bi komentirao. Je li Hrvatska trebala poslati nekoga na puno većoj funkciji i dužnosti u Zambiju dok traje ovaj slučaj? Isto tako mogu imati tu o tome svoje mišljenje, nadležne institucije postupaju i vjerujem da će napraviti najbolje što mogu. Ili jedno od ugroza s kojima se susreće Hrvatska po vama, po vašim sigurnosnim procjenama, stoje neka vrsta nedozvoljenog utjecaja politike na institucije. Mi u ovom trenutku imamo zapravo privođenje župana zbog ozbiljne sumnje da u suradnji sa policijskim službenicima lažirao službene dokumente. Pa gledajte, ako je došlo do uhićenja župana, to se vjerojatno desilo dok sam bio na odboru, to i znači da institucije rade svoj posao bez pritiska. Godinu dana jer se kasni s uhićenjem, jer se kasni s reakcijom, jesu li tu državne institucije zakazale? Za ovaj slučaj? Da. Pa vjerujem, ako je bilo potrebno tim institucijama malo više vremena da riješe ovaj slučaj, moguće da je trebalo, ali ako je došlo do akcije sada, to znači da ipak je odrađeno. Kratko, kolegica je pitala početno, što su onda prema vašem izvješću ključne ugroze sigurnosti s kojima se suočavamo? Vi znate, mi imamo... Osim rada. Da. Imamo smjernice rada koje su dosta precizne i koje su, u kojima je navedeno sve prijetnje na kojima SOA mora raditi. Od terorizma, ekstremizma, organiziranog kriminala i tako dalje. Međutim, kad sagledavate, ipak za Hrvatsku izravno, osim određena unutarnja pitanja, je pitanje regionalne nestabilnosti, koje utječe ozbiljno na Hrvatsku, obzirom da je Hrvatska sama ispunjala sve svoje strateške ciljeve i to je područje na koje smo dosta koncentrirani. I još samo jedno pitanje, da se referiramo na ključnu ugrozu koja se tiče rata u Ukrajini. Prišla se dosta toga tijekom slučaja Forte Nova i pokušaja preuzimanja strane Šejka, kako se sjećam. Je li SOA na bilo koji način detektirala neku vrstu ruskog utjecaja preko nekih poslovnih ljudi na kršenje sankcija ili na bilo kakvo gospodarstvo? Obzirom na reakciju vlade i na sankcije koje su nametnute od strane i vlade i Europske unije, možete pretpostaviti da da. Samo još jedna stvar, rekli ste, znači osim, konkretno naravno za našu nacionalnu sigurnost je bitno i stanje u regiji. Ja sam ona pogoršala, sigurnost. Stanje u regiji? Pa ja mislim da zapravo od ljeta na ovamo se čak možda i poboljšalo. Inače smo, mi imamo tendenciju biti uvijek previše zabrinuti, no međutim vidimo određene procese, ponajprije u Bosni i Hercegovini, od ljeta na ovamo. I mora se priznati isto tako od ljeta na ovamo određene reakcije srpskog političkog vrha koji možda pokušava raditi na otopljenje odnosa. Pa ćemo vidjeti u ovoj godini koji će biti rezultati. I obzirom da... Imamo li problem sa ekstremizmom, o tome se dosta raspravljao kad je bilo vaše izvješće za još ovu godinu, 30 dana početka. Imamo li tu nekakav porast ekstremističkih skupina koji bi direktno... Pa svi smo svjedoci, a posebice nakon COVID period koji smo imali, ne samo u Hrvatskoj, nego svugdje je došlo do porasta ekstremizma i tu moramo biti kao država iznimno oprezni. Govor mržnje se širi, posebice na internetu, i uvijek je teško razlučiti gdje je granica između govor mržnje na internetu i ono što je netko spreman napraviti
u pravom životu. Ima li Hrvatska po vama adekvatne alate za borbu protiv toga? Ili je potrebno ići u zakonodavni okvir? Pa definitivno će se morati i unaprijediti i zakonodavni okvir, definitivno. Vidjeli smo premijer je jako strože kazne za curenje informacija, vezano za pojedine slučaje izmjene zakona, jer po vama treba postrožiti te zakone, ima Hrvatska problema s njim? Pa da li ima Hrvatska problema s njim? Činjenica je da kad imate predmet od, ne znam, nekoliko stotina tisuća stranica, možda nije najbolje da taj predmet širi okolo bez kontrole i da se onda od toga izvuku određeni dijelovi. Pa vjerujem da je potrebno to bolje urediti. Je li SOA prati slučaj, odnosno krakove afere SMS, i zna li SOA ko je AP? Ko je AP? Pa možemo svi pretpostaviti ko je AP. Ali što je vama afera SMS? Jer su to upravo tih stotine tisuća stranica materijala ili ono što DORH zaista radi zajedno s tom? A što zajedno DORH zaista policijom? Radi? Što smo mi do sad doznali? Pa, ko je AP? Ja vjerujem, pa upravo, znate, kad dolazi do određena uhićenja, tek se tada postavlja pitanje zašto nije došlo prije. Bitno je da država učini svoje i da se aktivno bori protiv korupcije i organiziranog kriminala. Je li tu više posla napravio Ured europskog tužitelja ili Hrvatske tužitelje? Pa to je jedan od alata. Pa ni jedna institucija se ne može boriti sama protiv jedne prijetnje. Pa ni SOA. Tako da SOA, MUP, DORH, USKOK, PNUSKOK, EPPO, svi su to dio jednog. Sa najviše razine hrvatskog pravosuđa, predsjednik Vrhovnog suda nedavno je upozoravao na svoje mišljenje kako se zapravo jako lošim uvjetima rada i jako lošim ulaganjima sustavno potkopava neovisnost i efikasan rad nekih ključnih institucija. Vidjeli su to kao eventualno sigurnosno? Pa ne bi komentirao izjave predsjednika Vrhovnog suda. Nisam nadležan za to, tako da nema ne potrebe da komentiram. Je li DORH, odnosno USKOK, u slučaju vojne agencije radi svoj posao i zašto javnost još uvijek ne zna što se zapravo događa? Gotovo godinu dana je prošlo, ravnatelju za 3 mjeseca ističe mandat, ključni ljudi u državi se ne mogu dogovoriti oko nasljednika, vjerojatno ni neće. Što se zapravo događa? Imamo milijunske iznose, imamo činjenicu da netko još uvijek dolazi i radi svoj posao bez suspenzije na zičku. Razumijem vaše pitanje, ali kao što sam vam prije rekao, ne bi komentirao to. Znači, evo kolega general Kimber je trenutno na odboru, pa će to biti vjerojatno jedna od temi za raspravu odbora. Dobro, ali to je ozbiljno pitanje. Kako nam funkcioniraju institucije, kako funkcionira obavještajni sustav? Kako taj čovjek može davati zapovjedi, kako taj čovjek može uopće slati ljude na teren, kako to uopće funkcionira? Slažem se s vama, ali morate razumjeti da ja to ne želim komentirati, niti mogu komentirati. Ja vodim SOA, svoj sustav, i pobrinut ću se i dalje da SOA, i kad su politički uvjeti malo otežani, i dalje izvršava svoju zakonsku zadaću. Umanjujete li malo problem te politike? Ja znam da vi ne možete komentirati politički, ali ako mi imamo situaciju da se dulje od godinu dana, od početka rata u Ukrajini u Europi, ne može zastati Vijeće za nacionalnu sigurnost, nije li to onda nešto što je u krajnjoj liniji ugroza za vaš posao? Možete pretpostaviti da imam mišljenje o tome, ali svoje mišljenje dijelim izravno sa predsjednikom Vlade i predsjednikom Republike. Je li govorite jednako jednom i drugom? Jednako. Pa na mene je da se pobrinem da, bez obzira na ove nesuglasice, da služba i dalje radi svoj posao kako treba. Možemo li mi vama vjerovati da vi radite svoj posao ako se sve ovo naravno ne vam potaže? Dakle, imamo informacije, kako mi vama možemo vjerovati da vi radite svoj posao, da tu nema prikrivanja, muljaža određenih i ostalo? Nemam načina da vas uvjeravam, to službe više ne čine, ove demokratske službe, pa neću. Ali ima načina da mi izvještavamo državni vrh jednako i da prezentiramo u ostalom svoj rad na saborskom odboru koji daje svoj sud, a drugog načina ja kao ravnatelja nemam. Kad vas kolege
van hrvatskih granica pitaju za situaciju, jer svi čitaju izvješća, svi dobiju uostalom od svojih atašea, veleposlanika, za stanje tu, kako vi komentirate? Za stanje? Ovdje, za komunikaciju, odnosno nekomunikaciju državnog vrha i za nekomuniciranje zapravo službi kao službi. To nije vrsta komunikacije, znači ja kao hrvatski ravnatelj ne bi nikad komentirao hrvatsku političku situaciju u inozemstvu. Dobro, ali vas pitaju, jesu... Pitaju, pitate i vi, pa na, kad imam odgovore dajem ih, kad im nemam, ne dam. Evo. Ja moram napomenuti kad vidim generala Sačića... Da čeka! Da, ne, ali samo vi znate, pričali smo i o ratnim zločinima i o nestalima, to je uvijek ostaje jedna važna zadaća za SOA-u. Čisto da, nadam se da vam nisam, ali... Imali smo pomaka. Kad ste već govorili da kad je stanje urediti i da imamo nekakve signale iz Srbije, da smo uđavili, imali tu pomaka na tom pomaku? Pa to želimo vidjeti. To želimo. Postoji zatopljenje deklarativno, ali zna se kako će nastupiti pravo zatopljenje. To je informacijama gdje su naši nestali. A neko to zna. Jel su ražene službe Srbije? Treba uložiti puno više truda. Hvala.